Poseban gost N1 televizije je Banja Lučki biskup Franjo Komarica upravo po završetku biskupske konferencije u čijem fokusu su bila ljudska prava. Gospodine Komarica, hvala vam prije svega što gostujete i što govorite za N1 televiziju. Šta je danas biskupska konferencija zaključila? Vama velika hvala da se vi zanimate i za rad naše biskupske konferencije i njezin organa, konkretno komisije Justicija i Pax, Pravda i mir. Danas, povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, smatrali smo svojom obavezom, kao i svake godine, da se i mi javnosti obratimo sa našim viđenjem aktualne situacije glede ljudskih prava u našoj zemlji, koja je, kao ja se usuđujem reći, kao i malo koja država u Europi, zapravo sa poštivanjem ljudskih prava itekako upitna. Znamo, nažalost, da nemamo pravne države još uvijek, da je još uvijek kod nas više manje vlada kontrolirani kaos. I nemoguće, nismo mi toliko glupi, nesposobni kao stanovnici ove zemlje, da ne možemo sebi urediti državu onako kako paše svim ovim stanovnicima. Nažalost, dogodila se ta nesretna, velika nesreća, generacijska velika nesreća sa fatalnim posljedicama, dogodio se rat i veliko etničko čišćenje, dakle gaženje temelja ljudskih prava, a bez prava i pravde nema mira, ima mira ropskog, ima mira i u groblju, ali mi još nismo mrtvi, a niti želimo biti robovi, ne smijemo biti robovi. Jer ako smo mi u nemiru, ako je nesređena država, onda ugrožavamo i druge naše susjede oko nas. I to dobro znaju oni koji o nama odlučuju, hoće li biti ovdje mira, hoće li koliko biti pravde i kako će se uopće zakoni o poštivanju svih osnovnih ljudskih prava i sloboda poštivati kod nas. Jedno od temeljnih ljudskih prava svakako je pravo na svoju domovinu. Gdje su tolike stotine tisuća stanovnika Bosne i Hercegovine koji su tijekom ratnog vrtloga bili prisiljeni napustiti svoje rodna mjesta, svoja sela, svoje gradove, svoje adrese i nemaju više prava, kako se to kaže, na svoju ličnu kartu, na svoju osobnu iskaznicu, jer tamo piše kao dio njihovog identiteta, osim imena i prezimena i datuma rođenja i mjesto rođenja. Zašto oni ne smiju biti u svome Sarajevu, u svojoj Banja Luci, u svojom Mostaru, u nekim drugim mjestima Bosne? Zašto ovozemaljski vlastodržci, tako izrazim se, koji su, kažu, legalno i legitimno uzeli vlast u ruke, zašto ne rade za opće dobro? Zašto ovdje oni dodatno žrtve rata kažnjavaju, omogućujući im da budu svoji sa svojima na svom, nego doživljavamo, evo, zadnjih mjeseci, par godina, da i oni koji su sve traume rata proživjeli, koji su uspjeli neki vratiti, neki ostali ovdje kroz velike žrtve, da i oni sada, najčešće, ne bez razloga, da kako prisiljeni su da odlaze iz domovine. Kome se prepušta Bosna i Hercegovina? To je moje temeljno pitanje i svi nas ovdje, ne samo našim domaćim političarima, nego međunarodnim političarima koji odlučuju o sudbini Bosne i Hercegovine i cijeloga jugoistoka Europe. I zato mi ne možemo ne dići svoj glas, i to smo i uradili danas u jednom zajedničkom priopćenju, da upućujemo svoj glas u obranu čovjeka, njegovog dostojanstva i njegovi neupitni osnovni ljudski prava, među kojima je pravo na narodni kraj, pravo na identitet, pravo na imovinu, neupitno pravo kojima političari pravima nemaju šta diskutirati, nego poštivati i provoditi to. I to pravim zakonima, a mi smo danas konstatirali, smo prošli dana, prošli tjedana i mjeseci, dramatično provođenje na suptilan način nekih zakona, donošenje i provođenje nekih zakona u ovoj zemlji, osobito na identitetskoj razini, što je dodatno pitanje za nas, provođenje zapravo zadnje faze etničkog čišćenja, stavljanje točke na i. A radi se zapravo o konkretno o identitetskom zakonu koji je donesen još prije par godina, pa malo usavršavan, ali nekako šutke provodi se na dijelu u entitetu Republika Srpska, novom premijeru i katastru, gdje se zapravo dokida, tako reći, gruntovnica, dakle, zemljišne knjige se dokidaju i da uvode se, da objedinjuje se i katastar i gruntovnica, i onaj koga nema i nema šta tražiti više u Bosni i Hercegovini.
Nema stanovnika za Bosnu i Hercegovinu ako ne bude domaćih stanovnika. Onda moraju doći izbjeglice. Moraju doći iz Azije i Afrike. Mi kao vjernici, kršćani, mi se ne možemo indiferentno ponašati kad je u pitanju gaženje čovjekovog dostojanstva. Svakog čovjeka, ne samo katolika, nego svakog čovjeka u njegovom dostojanstvu. A koji je stanovnik ove zemlje? Mi tražimo od međunarodnih predstavnika da nas smatraju ljudima jednakima sebi. To jest da i mi imamo i moramo imati pravo na temeljna, neupitna ljudska prava i slobode koja su predviđena u onoj velikoj povelji o ljudskim pravima donesenom 1948. godine. I zato moje temeljno pitanje u razgovorima sa međunarodnim predstavnicima, zašto mi, stanovnici Bosne i Hercegovine, za vas nismo ljudi? Zašto mi nemamo pravo na ova temeljna ljudska prava koja vi samo po sebi razumljivo uživate u svojim domovinama, u svojim državama? Za šta radite vi ovdje danas s nama? I šta kanite s nama? Šta kanite s nama? To je moje pitanje. Od Amerike do Europe. I to imam pravo i dužnost pitati u ime svih vas i toliki drugi koji nemaju šanse ovako, ni približno kao ja, da pitam takve ljude. I zato mi je žao da se naše ljude čini glupljima nego i što jesu. Da, ograničenima, da ne kažem tupavima, da ne kažem ovo, imbecilnima. Pa nismo mi toliko nesposobni. Mi valjamo kad odemo u bijeli svijet, naši su ljudi vrlo cijenjeni kao radnici, kao stručnjaci na različitim područjima. Kako je to moguće da ne možemo urediti svoju domovinu? Dakle, nije isto nego sama, evo kako rekao, ovdje se pušta da se donose neki zakoni vrlo sumnjive, dakle, naravi, odnosno sadržaja, a da ljudi uopće nisu o tome obaviješteni. Obični ljudi uopće ne znaju. Takav jedan zakon evo, koji se zapravo provodi u entitetu Republika Srpska, a u federaciji je započelo se, koliko znamo, nije još toliko zagazno se, što sam kažel, provođenju kao u entitetu Republika Srpska, da se bez puno informacija ljudima, zapravo ljudima oduzima njihova, kako se to kaže, očevina, djedovina, njihova imovina. Radi se izvana sve u redu, sve obavijeste se službeno, dakle, sada su organi uprave preuzeli to i obavije se to preko interneta, preko dakle, one oglasne ploče u katastarskoj općini. Ali gdje su ti ljudi sa internetom? Koliko je stari ljudi koji nemaju pojma i gdje će oni tražiti interneta i svoju katarsku općinu i gdje će oni onda dolaziti kući iz Amerike, iz Kanade, iz Australije, pa čak i iz Hrvatske, da ne govorim iz Švedske i Njemačke i da vide je li njima oduzeo entitet, ne država, entitet. Dakle, svoje. Moje pitanje, šta radi ona država? Šta radi Bosna i Hercegovina ako su entiteti preuzeli zapravo jedno pravo sebi da upisuju državu, zemljište, odnosno imovinu, dakle ljudi prognani koji su bili prisiljeni otići, pripisuju na entitet. Mislim, zna se ovdje uopće ko pije, ko plaća. Zna se ko plaća. Ali meni je žao doista naši odgovorni ljudi u politici da se tako nekako nekorektno, nehumano, neljudski i zbunjeno ponašaju. Pa ako su se oni opredijelili da rade zajedničko dobro, zajedničko, opće dobro. Dakle, to je uloga političara. Pa kako je to opće dobro, po Bogu? Samo meni je dobro, ja uopće tebe ne znam. Ako te mogu iskoristiti za svoje neko malo dobro, ja ću to i uraditi vrlo bezobzirno. Dakle, ja se pitam, šta se događa sa mojim suvremenicima? Urušava se dramatično čovjek. Čovjek, dakle, on je poluga, jedan šaraf, kako se to kaže, Jan Kotačić u nekoj mašineriji koja ovdje bezdušno gazi čovjeka u njegovoj integralnosti. Njemu čovjek služi uglavnom više manje kao neću reći kao mazga, kao radna snaga. To mi vidimo od naših ljudi koji nemaju puno prava, pogotovo građanski u bilome svijetu. On je tamo potreban kao radna snaga. Ali on ovdje ima pravo odlučivanja o sebi. A gdje mu je to odlučivanje? I ako meni kažu političari, biskupi, mi smo legitimno i legalno izabrani. Pa po Bogu, kako se ponašate prema tim ljudima koji ste se ovdje predijeli da ćete se brinuti za njih? Nekorektno, nije dobro. Da li će iko u Bosni i Hercegovini uopšte ostati da se bori za ovu državu?
Mi svakodnevno gledamo tužne slike ispred najrazličitijih ambasada, ne samo studenti, one mladi ljudi koji su tek završili fakultete, čitave porodice nam odlaze. Dakle, moramo se pitati ko je uzročnik ili šta je uzrok da je takva situacija. Nitko bez velike tuge, bez velike nevolje, uglavnom ima pojedinaca, možda drugačiji, ne napušta svoj rodni kraj i svoj životni ambijent u kojemu je stasao. Mi kažemo kao teolozi da je Bog stvorio čovjeka od zemlje, dakle Adam je, to je čovjek zemljanik od zemlje, od koje zemlje? Njegovog rodnog mjesta. Sarajlje od sarajevske zemlje, Banjalučane od banjalučke zemlje, ne znam jak svaki drugi. Prema tome, on ima i dužnost prema toj zemlji, u svom rodnom kraju, prema zemlji ovdje. A ponavljam, ovdje, kako nema pravne države, i ni želi se imati pravna država, tako su meni govorili, ba, na vrlo utjecajnim, odlučujućim mjestima, kakvim Europe i Amerike, ne želimo imati pravnu državu, nego kontrolirani kaos. Državu kontrolirano kaos. Zašto? Pa evo, i zato ja pitam zašto? Zašto mi nismo za vas ljudi? I oni kažu meni, biskupe, mi smo tamo po principu što gore za vas, to bolje za nas. Mi trebamo takav jugoistok Europe. To je nedopustivo, to je sramotno. I ispada zapravo da... To su vam u razgovoru govorili predstavnici međunarodnih... Tako je. To je moje ključno pitanje. Ispada da su ovi naši domaći lokalni političari više manje samo zapravo igračke, da ne kažem pijuni u njihovim rukama. Koliko oni to su ga svjesni, koliko nisu svjesni, ali ja vjerujem da jesu svjesni i da dobro oni dobro znaju da oni to ne radi džabe, da radi za svoje uskogrudne interese. Zato moje temeljno pitanje i vama, i meni, i svima nama, pitanje vjerodostojnosti. Ako kažemo A, da kažemo i B. Ako kažemo da smo čovjek, da smo ljudi, šta to znači za mene biti čovjek? Ako smo intelektualac, šta to znači biti intelektualac? Ako sam pravedan, šta znači biti pravedan? Ako sam pošten, šta znači biti pošten? Ako sam istinoljubiv, šta znači to? Ako pravedan čovjek dozvoli da nepravda triumfira, nema više i on pravo zvati se pravednim. Ako dozvoli dobar čovjek da zlo triumfira, onda i on više nije dobar. Jer je zlo i u njemu triumfirala, nepravda i u njemu triumfirala, laž i u njemu triumfirala i njega je urušila iznutra. Evo, zato je moje pitanje, kome ostavljaju moja generacija političara, intelektualaca, ako hoće odgojitelja, profesora naši, kome ostavlja vaša generacija, malo mlađa od mene, takako i puno mlađa, kome ostavlja ovoj zemlju? Ona se priprema za neke druge narode, a ti su narodi već na vašem pragu. Evo, to je moje, nažalost, iskustvo. I Bog je stvorio ovu prekrasnu zemlju, Bosnu i Hercegovini, doista prekrasnu, jednu od najljepših zemalja u Europi, tako s meni. Toliki Evropljani govorili, kome ste se vi Bogu molili da ste vi dobili ovakvu zemlju, biskupe? I nama se ljudi čude od Azije, od Afrike do Europe, kako nam je dobra zemlja, a mi napuštamo tu zemlju. Pa nije Bog stvorio ovu zemlju i za divlje životinje, za zečeve, za srne, za divlje svinje. Bog s vama, nego za čovjek. Mislite da će migranti izbjeglice naseliti Bosnu i Hercegovinu umjesto Bosanaca i Hercegovaca ako se ovako nastavi? Pa samo posljedno, Bog naseljava, Bog je zadužio nas iz Bosne i Hercegovine koji nas je stvorio ovdje da mi se brinemo za svoju zemlju. I to je odgovornost pred Bogom, pred povješću na koncu ljudskog roda i naših naroda. I sada, kažem, žao mi je da su moji narodi, i Hrvat, i Srbi, Bošnjak, i ateista, i vjernik, i agnostik, svi smo mi zapravo članovi jedne velike obitelji koja se zove čovječanstvo. I da smo mi kod kuće zapravo nesposobni, a u tuđini sposobni. Kako je to moguće? Pa u tuđini je daleko zahtjevnije dokazati se nego kod kuće. Ali očito ovdje, kako rekao, nama je skrojena kapa bez mjere naše glave. Ako je meni rekao jedan vrlo utjecajni čovjek na vrlo utjecajnom mjestu, nemojte mi sada pitati da vam kažem gdje, nije to važno, upamtite biskupe, ja sam gospodin Bog vaš, bit ću onako kako ja kažem i kako ja odlučim. Ja sam odlučio da bude kod vas rat i bio je rat. Sad sam odlučio da bude mir i mora biti mir. Šta biste vi njemu rekli? Pa niste vi ekscelenciju moj Bog. Ja znam u koga Boga vjerujem. Ja sam vjernik, ja znam u koga Boga vjerujem. A vodite računa... Dan danas nećete da kažete ko vam je to rekao. Dobro, nije sad to toliko važno. Hoću sam to reći, to je moj suvremenik rekao.
To ja nisam ni izmislio, kamo sreće da sam izmislio, ne bi nekako tako da li ješto ni izmišljao. Ali takva arogancija, takva bahatost, takva prepotentnost, ali to ja znam da je to tako. Nebrojno puta, ako meni kaže službena delegacija iz Brisela, biskupe, vi nas uopće ne zanimate, vi ste u vrh glave štala za naše konje, vi Bosna i Hercegovina. Dakle, mi smo za Brisel štala za njihove konje. Ko koga ovdje zapravo... Ko vam je to rekao, biskup? Službena delegacija iz Brisela. Ja sam morao pitati u Štrasburu i u Briselu, pred cijelim parlamentom. Stidim se vas, moje generacije, evropskih političara, kako se to ponašate? Ovi dana, ali ne samo ovi dana, proteklih sedmica, mjeseci je vrlo aktuelna priča oko dodjele Nobelove nagrade Peteru Handkeu i mnogi tvrde da upravo ovim činom se Švedska akademija nauka i umjetnosti na neki način ignorantski ponaša prema žrtvama u Bosni i Hercegovini, prema najvećem zločinu, genocidu. Pa i to je samo jedan mali segment zapravo pravog lica Europe. Šta bi drugo rekao? Ja osobno poznam gospodina koji je bio jedan put kod mene i onda ja sam mu govorio, iznosio činjenice, donosio i on je sve to izvrnuo naopako. Nema veze, uopće sve je iskrivio namjerno i od jednog takvog intelektualca koji je priznat na svome području literature, ja u to uopće ne ulazim i tu imaju kompetentan, ali gdje ti je ljudska čestitost, poštenje i sinitost? Što sam ja rekao, ja stojim za svoje riječi. I po Bogu, evo vam, to toliki podaci mogu vam reći. Gdje je moj narod? Gdje je moji katolici u Banjalučkoj biskupiji? Gdje su? A tamo nije bilo rat. Ja sam to pitao, pa nije te nikad ni bilo. Ko što je meni rekao, Britanac, isluženi admiral, svoj vrat, bio šef OSCE-a, nikada biskupe tu vas nije bilo, nijednog katolika i ne dam vam grad crkvu u jednom drvaru. On zna, Anglikanac, bolje nego ja katolički biskup, gdje je bila moja crkva. A preko 100 godina, 120 godina župa moja. I ne dam grad crkvu, do dana današnjeg ne daju mi grad crkvu. Hej, ja sam gospodin Bog tvoj. Niste, draga. Mi ćemo se moliti na njivi, mi ćemo se moliti pod drvetom, mi ćemo se moliti u kući, ali ćemo se moliti ako smo vjernici. Ne trebamo mi ni pozlačene, ni hramove, ako ne možemo se moliti, ako smo prezreli Boga. Ako smo prezreli čovjeka, onda smo prezreli Boga. To jest, ako prezremo Boga, naravno da ćemo gaziti čovjeka. A u tom pravcu ide suvremena, nekada kršćanska Europa. Možda malo na ivici pitanja, ali ja vas moram pitati. Gospodine Komarica, ko će se boriti za Hrvate u Republici Srpskoj kad vas ne bude? Pa gdje su Hrvati u Republici Srpskoj? Bog s vama. Gdje su? U pola zemlje nema jednoga najstarijeg naroda na ovim područjima. Katoličke crkve s njim također. U pola zemlje. Od 220 tisuća sad nema ni 8 tisuća. Prema tome, zar to nije pokazatelj lica svih dosadašnjih garnitura političara i Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja, uključujući i Hrvatsku. Hrvatska ima u svome ustavu predviđenu obavezu da se također mora na sve moguće, legitimne, dopustive, međunarodno priznate načine brinuti također za Hrvate izvan Hrvatske. Kao što i u srpskom ustavu, koliko ja znam, i Srbija tako i proklamira javno. I oni se brinu također, pogotovo pomažu Srpsku pravoslavnu crkvu, što je apsolutno legitimno. Dakle, a i Hrvatska je također sud potpisnica Daytona, Daytonskog sporazuma. Dakle, prema tome, on neće se miješati, ne treba se miješati u one poslove koje domaći političari treba odvajati. A kojima domaćim političarima ja pripadam? Kojima? Ne pripadam Banja Luci, ne pripadam Sarajevu, ne pripadam Mostaru, ne znam ja kome je drugo kraju. Šta je sad? Zašto sam ja? A meni su rekli, biskupe, vi ste trostruko krivi. Vi ste trostruko krivi, kad sam mi pitao, što me kazite tako? Zašto vi kazite me nasilno, Banja Lučku biskupiju? Trostruko ste krivi. Prvo kao katolik ste krivi. Drugo kao Hrvat ste krivi. Treće je kao rođeni Banja Lučani. Vi ne smijete kao katolik, kao Hrvat i kao Banja Lučani više biti u Banja Luci. To su mi rekli stranci. Ako ne znaš cijeni samog sebe, nemoj očekivati drugoga da ti cijeni. Kaže narod kod nas, drži do sebe da i drugi drži do tebe. Još točnije, da drugome bude do tebe. Dakle, drugim riječima, imat ćemo onoliko za koliko budemo voljni i kadri izboriti. Nemojmo samo kukati drugi tako, pa slijepac, pa nema. Što ja radim sam?
Šta, koliko ja doprinosim za zajedničko dobro. Ako ja sad vidim ovdje, da se oduzima nema, ne samo toj satrbenoj banjoločkoj biskupiji, ono malo što je ostalo jada, pa nam sada ovaj novi zakon, ovaj premijer novi, oduzije našu zemlju. Budi Bog s nama. Prije mjesec dana smo imali drugi papir, sad imamo drugi papir. A da ne govorimo oduzete naše imovine katoličke crkve, pravoslavne crkve. Dakle, vi ste već dobili neke papire u kojima stoji da će vam dio imovine biti oduzete. Oduzete, pa smo, šta je ovo sad? U posljednje vrijeme. Pa da, to je to. Ali imamo jako puno takvih primjera, drugi ljudi koji se nama žale. Ljudi uopće nisu upućeni o čemu se radi ovaj zakon. I meni je žao da nema, ja nisam moram čuo, vjerojatno da su se neki javili, kao što se sad javili konačno neki dan, evo i da je članovi kluba Hrvata pri Vijeću naroda, dakle, da kažu za ovaj jedan novi, najnoviji zakon koji je sada donesen, kako znate. Edukacija i dobrovoljačka kompetencija. E pa to je to. Konkretno, svima onima kojima oduzeta, među njima i katoličkoj crkvi, kao drugim vjerskim zajednicama, oduzeta imovina dakle, nacionalizacijom, sad se to dijeli ko zna kome, evo, dakle, prema rođaštvu i ne znam ja, simpatijama, a ne vlasnicima zapravo. A kažemo pro forma, ozbiljno ili neozbiljno, da želimo biti dio Europe i evropskih standarda i evropskog prava. Pa kako misli Bosna i Hercegovina, ko će nju uvesti u Europu sa ovakvim nakaradnim zakonima, odnosno otimačinom zapravo, ozakonjivanjem otimačine? Prema tome, ja pozivam sve intelektualce, sve profesore. Šta rade profesori na pravnim fakultetima? Meni je žao studenata pravnog fakulteta. Kako oni pravo uče? Ja vidim tamo, tuže se ljudi koji se bave pravom i imovinskim pravom. Sad smo mi zatečeni, ovo ne vodi ničemu. Ovo nije dobro. Pa nismo tako preko noći postali glupi. Mislite li ipak da će na kraju čitavu priču spasiti Ustavni sud Bosne i Hercegovine, jer očigledno je da se ovakve situacije mogu jedino riješiti na način da neko sa viših nivoa vlasti podnosi apelacije i da se takvi zakoni stavljaju van snage? Moje pitanje, mama, kako vi to znate? Kako vi to znate, a članovi toga suda ne znaju? Pa oni su morali odmah reagirati na to i intervenirati. Stani ljudi, ne može tako. Pa to je previše ozbiljno. Vi mijenjate tu kruške jabuke. Šta im zna se koja je kompetencija entiteta, koja je kompetencija države? Gdje nam je država u Bosni i Hercegovini? To je ona muka. Šta je radio do sada? Prema tome i ovaj današnji naš mali, barem glas, dakle vapaj, apel, ljudi, pa nemojmo se praviti glupljima nego što jesmo. Nemojmo se praviti neozbiljnima kad smo ozbiljno. Ljudi imaju pravo u nas gledati i očekivati od nas, ako nešto više znamo od njih, ako imamo takvu funkciju, ulogu, da uradimo za njih nešto dobro. Ti ljudi uopće nisu informirani. O ovom zakonu se uopće ne zna toliko. Ja sam sad ovih dana prolazit ću od Slovenije do Hrvatske, do Njemačke, pitao ljudi, znate, pojma nemam. Ko njih informira? Ko njih? Treba educirati malo ljude, treba češće preko, evo, pravo preko vas, medija, dakle, pozvati stručne ljude, pa okrugle stolove, pa jedan puta, pa svaki, ako ne svaki tjedan, svaki sedmice, kako se to kaže, ali barem mjesečno, da pustite ovakvu emisiju. Da ljudima, razložite ljudima dobronamjerni koji su neupućeni. Fatalno je neznanje, mnogi naši jadni ljudi, obespravni, oni su satrbeni. Kralježnica je tolikim ljudima pukla. Pogotovo Hrvatima, katolicima, jer se za njih, tako reći, njihovi političari uopće ne brinu, a drugi pogotovo ne, ali i jadni naši susjedi, također mnogi Srbi, također, mnogi Bošnjaci, isto tako. Iako se čuju ipak kako tako njegovi, ja ne znam koliko se zauzimaju gdje, dakle, ako nije samo u njihovoj avliji, nisu ti Bošnjaci ili njihovi Srbi, onda preko plota ne žele uopće gledati oni Srbi koji su ostali u svojim rodnim krajevima, a to ne spada, recimo, u entitet Republika Srpska, odnosno Bošnjaci ili obratno. Ali, kažem, Hrvati su tu, nažalost, najzbunjeniji, najostavljeniji i šute i kaže, pa drugi će neku raditi, oni su navikli, dakle, je li bio... A zašto ljudi šute, evo kažete šute? Pa ja se isto tako pitam zašto šute, boje se, nek ne puca, nek se ne tuče, previše smo i doživjeli ti nesreća, pa pusti me na mir, znaš, evo, on je Božem prosni, on vrba sve nizbrno. I sada glavinjaš, pa gdje, i onda se meni žale, jadni ljudi, kako rekao, od Europe do Kanade, mi smo biskupe ovdje bilo roblje, nama srce plače za kućom.
ali ne čujemo niko da se za nas zauzima. Oni su stavili prije na partiju, sada na stranku, prije ne znam, na ovoga diktatora ili onoga vlasnika, drugi su uvijek odlučivali njegovoj sudbini, on najmanje bio svoj sa svojim na svome. Ajmo poslati, što mu kaže, urbi et orbi, i cijelom svijetu, i gradu, i dobronamjernima, i nedobronamjernima, jedan pozitivan glas, mi želimo samo jedno, da nas smatrate ljudima sa našim svojim vlastitim dostojanstvom i sa neupitnim pravom na sva temeljna ljudska prava i slobode koja su zagarantirana u povelji o ljudskim pravima. To uz današnji dan ljudskih prava imamo pravo i dužnost, evo reći, odnosno javno to pokazati bijelome svijetu. Nek to čuju ne samo u Sarajevu, nego i u Banja Luci, nek to čuju u Zagrebu i u Beogradu, ali i u Berlinu, i u Briselu, i u Štrasburu, i u Washingtonu. Neka čuju na svi strana da ovdje ima ljudi koji nisu potpuno ostali bez mozga, bez poštenja, bez čestitosti i bez istinske želje da se čuje istina da je car gol. Car je gol i nebrojno puta se to mora ponoviti. Ljudi, ne valja ova zemlja ovako uređena. Nije dobra. Pa svi mi to vidimo. Ako je neko sumnjao 96. godine, a mi smo tada upozoravali biskupi, tada naša prva biskupska konferencija koja je sastala prije nego što je parafiran Daytonski sporazum u Parizu, mi smo poslali 8. sada evo prije dva dana, će biti godišnica 95. godine, upozorili smo potpisnike Daytonskog sporazuma, oprez, uočavamo prema onome što smo tada imali na papiru, dakle što smo saznali prvu verziju, neće biti to dobro, jer nešto je konfuzno unutra. Naravski da sad šuti, najvažnije da stane rat, tako je, nek stane rat. Ja sam to pitao neke od tih međunarodnih potpisnika Daytona, šta ste to napravili za ime Bože? Sad čekajte, biskupe, tekaj prvi, Dayton 1, imamo, planiramo Dayton broj 2 i Dayton broj 3. Mi znamo da se... Koji se nikad nisu dogodili, da. Daytona se promijenilo nešto, ali nažalost ne na bolje, ne na gore. Ima i pozitivni i dobri strani, ali... Ne Bože, kad su mene davno ljudi rekli nakon rata par godina, mi kanimo ovdje 40 godina ostati. 40 godina, dakle, treba, ono, izraelski narod išao 40 godina kroz pustinju. Dakle, trebaju pomrti sve ove nova generacija i svi ostali koji smo doživjeli rat, da dođu mlade generacije. Ali kakve će oni imati učitelje? Kakve danas imaju ova djeca i mladi, kakve oni imaju danas učitelje od nas? Kakvi smo mi učitelji? Bojim se slabi, nevjerodostojni. I zato vama ja iskreno zahvaljujem vama i vašoj kući da se vi zanimate malo evo i za ovu priču. Vi čujete i svaki dan imate dakako druge ljude s kojima razgovarate i da čujete, ali da čujete jednu malu zajednicu koja je zgažena, nas ima puno manje nego polovica od onoga broja u cijeloj Bosni i Hercegovini katolika, a evo u entitetu Republika Srpska nema nas ni 5% od broja prijeratno. Zato to nije sramota. Zato to nije sramota za naše susjede. Za ovu zemlju. Gdje je ta Bosna i Hercegovina kad smo u pitanju mi? Gdje? Ko pita gdje su Hrvati u Slavoniji? Ja sam sad u nedjelju bio tamo u Hrvatskoj jednoj župi, pa su mi došli ljudi puno iz Bosne. Biskupe, hvala vam jedino, vi čujemo vas i kardinala da vi dižete glas u našu obranu tamo. Mi se želimo vratiti u Posavinu, ali niko se za nas ne brine. A to je vizu. Šta je s onima u Švedskoj gdje sam bio, na vrhu Norveške? Evo, ovdje mi imamo i kruha i ruha, ali srce nam je tamo u domovini. To je normalno. Koliki su meni Bošnjaci to govorili? Koliki su Srbi govorili također? Evo, mi nismo mazge. Mazga treba malo jest, malo pit, malo krova na glavom, koju injekciju, koja je bolesna, ali ona je da vuče. Evo, to ne želim da takav moj narod bude i moji ljudi ovdje, moji sugrađani Bosne i Hercegovine u tuđini sa takvim kompleksom. I da tako odgajaju svoje dijete i sa, ne daj Bože, sa mržnjom i sa željom za osvetom u svome srcu. To je za mene najpogubnije i najfatalnije. A ja se bojim da se ciljano evo, sprema jedan novi rat upravo od takvi izfrustirani mladi ljudi. I to je ono strašno. A to dobro znaju stratezi rata, odnosno i naši intelektualci i naši sadašnji političari. Dakle, Zain, jedan o zaključku biskupske konferencije o političarima međunarodnoj zajednici, o vjeri, o pravima Hrvata kako u Republici Srpskoj, ali i u Bosni i Hercegovini generalno, o svemu onome što bismo trebali kao ljudi da radimo i da se međusobno pomažemo kako bi nam svima bilo bolje,
Banja Lučki biskup za N1 Franjo Komarica.